Supružnici Ljiljanka i Antun Borislav Serdarević, unatoč brojnim životnim tegobama, danas su ostvarili svoje građansko pravo. Ostvarili su ga i prije 12 godina na istom mjestu u Srednjoj građevinskoj školi Jurija Dalmatinca. Zadnjih lokalnih mostarskih izbora sjećaju se tek kroz maglu. Kažu nam kako su tada imali manje bora na licu i bili su pokretniji. Uzbuđena se i sva stresena. Još mi je teret kasnica večer, mi je čerka u Zagrebu u bolnici noć ostala, ali sam izišla da se više riješimo svega ovog. Da će nekad biti bolje nego što nam je bilo do sada. Ako ništa drugo, bar meni je bilo dobro u mom životu prije, ali mojoj djeci i unučadi ništa dobro nema. Da se vratimo sa ko što je nekad bio, bili smo ponosni. Ja se osjećam normalno, međutim nadam se boljom nečemu. Ali meni više nije bitno, mladi nek uživaju. Mnogi mladi su već davno punoljetni i danas su tek prvi put glasovali na lokalnim izborima, među kojima je i Mostarac Ivo Čarapina. Ovo je prvi put za mene da glasam, dakle, na lokalnim izborima, a 2016. sam također bio punoljetan, imao pravo glasa, međutim to me izostavilo zbog nepostojanja tog izbora u Mostaru. Osjećam se, ne znam, prirodno, ovo je neko ljudsko demokratsko pravo koje svaki čovjek ima garantirano Ustavom i evo, žalosno je što nismo to mogli ranije koristiti. Pa očekujem primarno da se demokracija vrati u Mostar. Demokraciji i boljoj budućnosti nadaju se i drugi Mostarci i Mostarke. U svakom slučaju čovjek očekiva mnogo bolje, pretežno za mladost, da ostaje ovdje, da ne ide. A mi stariji, eto, malo uvijek živimo za djecu, pa tako se i sada borimo baš za to da djeci bude bolje. Mene je 70 godina, ja ništa ne očekujem. Pa iskreno se nadam da će sutra biti drugačije, iskreno. Jer šteta je, naša djeca su fina, draga, pametna, to sve ode. I šta, ono, Mostar je grad staraca. Očekujem to da se zaposle mladi grada Mostara i da Mostar napokon oživi. Ja puno Boga očekujem, ali u strahu. Ko voli svoj Mostar, nek razmisli i to je to, da bude samo bolje. Promjene, Boga mi, promjene. Glasamo za promjene i gotovo. Promjene, nadamo se samo promjene, najbolje, logično. Da ćemo glasati za one koji će kako treba raditi da za grad i za građane. Iako je ovu godinu obilježila pandemija koronavirusa i mnogi BiH građani žele je što prije zaboraviti, građanima Mostara 2020. zasigurno će ostati u sjećanju. Nakon 12 godina građani se pitaju i mnogi od njih su vidno oduševljeni. Mi se osjećamo poletno. U želji da budu ja ovdje najviše volim, ovdje sam se rodila i pogledajte sad u nebo kako je. Ovo nema ja nigdje. Moram uz nju da idem, ali ona je htjela da glasa. Očekujem radikalne promjene. Hoću da bude Mostar kao što je bio u mom djetinjstvu i mojoj mladosti. Hoću da bude Mostar gdje se ljudi cijene po vrijednosti, da nije važno kako se ko zove, nego samo koliko on vrijedi kao čovjek. Lokalni izbori u Mostaru se održavaju u neviđenim okolnostima uz poštivanje epidemioloških mjera zbog pandemije koronavirusa i u božićnom ozračju. Podsjetimo, Središnje izborno povjerenstvo BiH je odlučilo kako će se lokalni izbori u Mostaru održati odvojeno od lokalnih izbora u državi i to samo 5 dana prije velikog katoličkog blagdana Božića.